U povodu Europskog dana sjećanja na žrtve totalitarnih režima, na groblju mira na Bilima iznad Mostara organiziran je prigodni program i misa zadušnica za sve žrtve totalitarizama. Svetu misu zadušnicu predvodio je vrhbosanski nadbiskup Tomo Vukšić. I mi ovdje se naravno samo pridružujemo u molitvi i u sjećanju za sve žrtve totalitarnih režima i nacizma i fašizma i komunizma i naravno dodajemo sve ostale druge nevine žrtve za koje se jednako molimo. Mnogi su došli zapaliti svijeću za svoje najmilije. U spomen na njih, na groblju mira svake se godine postavljaju novi križevi. Za nas ovo postaje jedno kultno mjesto gdje ćemo se mi na dan sjećanja za žrtve svih totalitarnih režima. Znači ovdje nisu samo iz jedne vojske, ovdje su ljudi koji su izgubili živote iz svih vojski, i nejač, i fratri. Na križnom putu svuđe su bili. Za nje se ne zna gdje su poginuli. Samo ovdje smo ih upisali da znamo, eto. U ime vlade Republike Hrvatske vijenac na groblju mira položio je ministar vanjskih i europskih poslova Goran Grlić Radman. A ovdje ću sudjelovati na zajedničkoj molitvi, upravo odati pijetet svim žrtvama. Do sad je na groblju mira postavljeno preko 11.000 križeva, a očekuje se da će ih kroz idućih nekoliko godina biti postavljeno 55.000. Na križevima se nalaze imena žrtava s godinom rođenja, smrti ili nestanka, jer se za velik broj njih ni danas ne zna mjesto pogibije i ovo je uistinu mjesto pijeteta za stradale u Drugom svjetskom ratu i poraću sa svih prostora BiH, od Posavine preko Srednje Bosne do Hercegovine.